Odlično za sendviče, ali i ovako prazne bez ičega. 24 sata kasnije je još uvijek mekano i fino. Pa krenimo s ovim jednostavnim receptom. 3 decilitra mlijeka ugrijati da bude mlako. Pripazite jer ne smije biti vruće. 12 grama šećera. Oko 20 grama svježeg kvasa. To je pola velike kocke, ali možete staviti paketić suhog kvasa od 7 grama. Ostaviti da tako stoji 10 minuta. 550 grama crnog brašna. 12 grama soli. Jedan decilitar suncokretovog ulja. Dodati polovicu brašna. Pa opet dodati polovicu od preostalog brašna. I sada istresti preostalo brašno. Umjesiti loptu tijesta koja, kao što vidite, uopće ne bi smjela biti ljepljiva za prste. Ostaviti da se diže poklopljeno ili pokriveno samo pola sata. Dobro promijesiti pa podijeliti na 10 jednakih dijelova. Sveukupna težina koju ste dobili je 1 kg, odnosno 10 loptica po 100 grama otprilike svaka. Ne treba vam brašna više na podlozi i na loptici tijesta. Savjetujem da napravite baš kao i ja u ovom video receptu. Zamotati kao da motate palačinku. Zarezati oštrim nožem na nekoliko mjesta, ali ne preduboko, znači samo površinski. Zakuhati oko 2,5 litre vode. 50 grama soda bikarbone. Nemojte sve odjedanput istresti jer će doći do burne reakcije. Radije dodavajte kao i ja malo po malo. Uroniti na nekih 15-20 sekundi. Ostaviti da se diže samo onoliko koliko vam treba da se pećnica zagrije na 200 stupnjeva. Ja sam ovaj put koristio program bez ventilatora na vrući zrak, znači samo sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Peći 17 minuta, odnosno do tamno brončane boje. Možete napraviti neki baš dobar sendvič ili poslužiti umjesto kruha za ručak. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuka za još izuzetno ukusnih i točnih recepata za razne vrste kruha, peciva, kiflica i varijacija na temu koje ste možda propustili, a volio bi da ih pogledate i naravno pripremite.